Zemlja prvo pojede oči, simboličan je naziv skoro 5 godina pisane knjige kroz koju Ramiz Huremagić predočava stalni proces propitivanja vlastite ispravnosti. Pitanje je uvijek šta je dobro i šta će na kraju pobijediti, dobro ili zlo. I ako ćemo se pomiriti da nam je sve tako kako jeste, onda šta je svrha postojanja? Pisac upozorava da se, ako ne učimo iz grešaka, prošlost ponavlja, ističe profesor dr. Šeherzada Džafić. I sama tačka na kraju pjesme, kaže ona, aludira da to nije kraj i da slijedi ciklus ponavljanja. Kao što i pjesme nagovještavaju upravo taj ciklus ponavljanja, jer mi ne učimo, bez obzira što znamo da je historija majka učiteljica života, mi ne učimo ništa iz naših prethodnih grešaka i to se kroz ovu poeziju koja dakle, kreće s nekom, da kažem, tematikom koja je svakom čovjeku bliska, dolazi do tema sa kojima se i mi kroz život suočavamo teško, tako i ovdje imate tu neku slakoću, težinu, dakle, koju na neki način život diktira. Prema riječima književnika i pozorišnog reditelja Zlatka Pakovića, građanin piše poeziju, a pjesnik vidi i nagovještava nove zločine. Urednik Kruno Lokotar smatra da Huremagić kroz zbirku postavlja pitanje koje se javlja nakon svakog velikog razočarenja u ljudski rod, od Auschwitza, Srebrenice do Ukrajine. I to, čemu poezija i pjesnik kada ne možemo naći čovjeka? Moramo uvijek iznova misliti o svojim postupcima, o svojoj egzistenciji, o svojem odnosu prema svijetu, ali on ne misli samo u svoje ime, on misli i šire, u ime svoje zajednice, a vjerojatno i u ime vrste, kom nije baš uvijek oduševljen, ali to je normalna stvar, to je zato što je naprosto na neki način i realist. Nije ovo poezija odustajanja, nego nepristajanja, dodaje Lokotar. Poezija kojom autor i kriminalist po struci računa s dugom rukom pravde i pokušava i prošlost i sadašnjost dovesti u red, kako bi to učinio i sa samim sobom.